Dragi učenici, srdačno vas pozdravljam. Ja sam Sonja Kuštan i učiteljica sam hrvatskog jezika u osnovnoj školi Krapinske Toplice. Družit ćemo se tijekom današnje video lekcije. Tijekom ove video lekcije ćete primjenjivati različite načine i postupke čitanja, strategije čitanja, da biste mogli odabrati one koje vam kao čitateljima najbolje odgovaraju. Analizirati, tumačiti i objašnjavati obilježja jedne od bajki Ivane Brlić-Mažuranić da biste nakon toga mogli samostalno uočavati obilježja bajki koje budete čitali. Uočiti i procijeniti umjetničku vrijednost bajke, osvijestiti na koji nas način bajke obogaćuju i zašto ih valja čitati. Pripremiti se za čitanje cijele zbirke priče iz davnine. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu i olovku. Video lekciju zaustavite kad rješavate zadatke i kad to smatrate potrebnim. Otkrite pojam i osobe koji se skrivaju iza opisa u pravokutnicima. Bajke su najčešća i najpoznatija vrsta proznih djela u narodnoj književnosti. Najpoznatiji je danski pisac te vrste djela Hans Christian Andersen, a najpoznatija hrvatska autorica bajki Ivana Brlić-Mažuranić. Nju, zbog ljepote i posebnosti njenih djela, zovu hrvatskim Andersenom. Upoznajte se ukratko s Ivaninim životom i radom čitajući tekst na sljedećoj poveznici. Posebnu pozornost obratite na prva tri odlomka. Najvažnije podatke o književnici zapišite u obliku natuknice u bilježnicu. Pritom će vam pomoći navedene ključne riječi. Oblikujte sada natuknice usmeno u kratki sažetak o Ivani. Kad sve to napravite, usporedite svoj sažetak s ponuđenim na slajdu, pa ga po potrebi dopunite. Svojim riječima objasnite pojam bajke, a nakon toga se prisjetite Ivaninih bajki koje ste čitali u nižim razredima. Neka vam pritom pomognu ilustracije na slajdu. Vjerujem da ste se prisjetili kako se mala vila Kosenka spustila s oblaka na zemlju, upoznala Regoća u legenu gradu, te kako su zajedno upoznavali svijet i spasili selo i djecu od vode zlovode. Malik Tintilinić sigurno vas je podsjetio na bajku o baki koja zbog zloće snahe Guje napustila svoj dom. Pomogli su joj domaći, a vladar šume, Stribor, htio je vratiti mladost. Ali je baki bila važnija ljubav prema sinu od vlastite sreće, pa je svojom dobrotom uništila čaroliju šume Striborove i spasila sina. Promislite i donesite zaključke prema sljedećim uputama. Priče iz davnine obavezno su lektirno djelo, a ova će vam video lekcija pomoći da se pripremite za samostalno čitanje bajki. Slijedite sada upute na slajdu i ispunite zadatke. Ilustracije su vam pomogle da se prisjetite bajke koje ste već upoznali. Pojam bajke objasnili ste na temelju iskustva koje ste stekli čitajući bajke. Bilješke koje vodimo tijekom čitanja dijela pomažu nam da se kasnije lakše prisjetimo pročitanoga. Čitanje je čarolija. Čitanjem ulazimo u novi svijet koji sami stvaramo. Dok čitamo pojedine nasrečenice i misli podsjete na nešto poznato, zamišljamo i stvaramo slike o likovima, događajima, ali spoznajemo i nešto novo. Javlja se želja za čitanjem stranice po stranicu. Pročitajte ulomke iz bajke kako je potjeh tražio istinu, pa na temelju slika koje ste stvorili čitajući odaberite samo jednu od uputa. Nacrtajte sliku koju ste u mašti stvorili na temelju ovoga ulomka. Nacrtajte strip od tri sličice prema ulomku. Na internetu pronađete fotografiju ili više njih,
koja će najbolje dočarati sliku koju ste zamislili. Pročitajte sada tekst, pa nakon toga ispunite zadatke. Jedan od načina koji vam može pomoći da se što bolje približite tekstu je čitanje s pitanjima na umu. Dok čitate ulomak iz bajke Ribar Palunko i njegova žena, podcrtavajte ili pak bilježite bitno, nejasno, zanimljivo. Prema tim bilješkama nakon čitanja oblikujte pitanja vezana uz ono što smatrate bitnim, nejasnim ili pak zanimljivim. A možete i odmah, dok čitate, zabilježiti pitanje ako ga imate na umu. Pročitajte tekst pa ispunite zadatak. Jesu li i vama na um pala slična pitanja kao meni? Odgovore na njih dobit ćete čitajući djelo. Na koji ćete način saznati značenje riječi čun i zavjet? Poveznica iza koje se skriva školski rječnik zasigurno će vam pomoći. Na temelju onoga što čitate možete izraditi sažetke koji će vam nakon čitanja pomoći da se prisjetite pročitanoga. U njima zabilježite samo ono najbitnije vezano uz pojedino djelo. Pročitajte ulomak iz bajke Lutonjica, Toporko i devet Đupančića, pa izradite sažetak koji će sadržavati najvažnije podatke koje ste saznali čitajući ga. Usporedite sažetak koji ste sami napisali s predloženim na slajdu. Tekst čitatelja potiče i na stvaranje zaključaka do kojih on dolazi čitajući ga, povezujući misli i rečenice međusobno i prateći kontekst te ga povezujući s vlastitim iskustvom. Na temelju pročitanoga ulomka izvedite i zapišite zaključak o tome kako se župan Jurina odnosio prema drugim ljudima i prirodi. Objasnite svoj zaključak. Usporedite vlastiti zaključak s ponuđenim na slajdu. Jedan od načina na koji možete promišljati o bajkama tijekom čitanja jest vođenje bilješki uz pomoć grafičkog prikaza. On vam može pomoći u uspoređivanju po sličnostima ili razlikama. Odaberite unaprijed neke elemente usporedbe, na primjer osobine likova, mjesto radnje, vrijeme, važne misli i pouke ili slično. Nacrtajte prikaz. Popunjavajte ga tijekom čitanja ulomaka iz bajke Sunce Djever i Neva Nevičica. Pred vama su mogući načini na koje možete djelo priče iz davnine predstaviti na satu lektire. Proučite ih, odaberite najprivlačniji, pa se sljedeći upute u odabranom pravokutniku sa zadatkom pripremite za predstavljanje djela. Ne zaboravite, bilježite zato da biste pročitano sačuvali od zaborava. Odmorite se nakratko pa se vratite video lekciji. Pogledajte je do kraja i ispunite preostale zadatke. Danas ćete podrobnije upoznati bajku koja pokazuje da neka od pravila usvojenih u najranijem djetinjstvu mogu pomoći čovjeku kad ga na životnom putu sustignu nedaće i problemi. Po uzoru na način na koji ćemo zajedno upoznati ovu bajku, moći ćete i sami analizirati bajke kad ih budete samostalno čitali. Slijedite upute, promišljajte o bajci, izvodite zaključke. Zapišite samo ono što se traži. Prema naslovu bajke i ilustraciji na sličici, odgonetnite što će djeci spomenutoj u naslovu pomoći više od svega u borbi s nedaćama i problemima. O kakvoj se ljubavi radi? Budući da je naslov bajke Bratac Jaglenac i sestrica Rutvica, sigurna sam da ste se prisjetili bratske ljubavi. Poslušajte tekst,
pa slijedite upute s njegove desne strane. Navalili neprijatelji na tvrdi grad neke plemenite i dobre kneginje. Kneginja nije mogla da tako brzo sakupi svoju veliku i vjernu vojsku i da obrani svoj tvrdi grad, nego je morala pobjeći noću sa svojim sinom, s malim Kneževićem u naručju. Bježala ona tako cijelu noć, a kad je već počeo dan svitati, dođoše oni pod strašnu Kiteš planinu, koja bijaše na kraju Kneževine. Nigdje na svijetu nije u to doba više bilo zmajeva, ni vila, ni vještica, ni kakvih hudoba. Samo u Kiteš planini bijaše se još zaklonio posljednji zmaj ognjeni, a dvorilo ga 7 vila zatočnica. Ispunite zadatke. Mjesto i vrijeme radnje u bajci ne možemo precizno odrediti. Radnju ne možemo povezati uz neku stvarnu zemlju, grad ili pak dan ili godinu. U ulomku se spominje kneginja i njen sin koji su stvarni likovi, te čudesni likovi koji imaju nadnaravne moći, zmaj i vile. Poslušajte tekst pa slijedite upute s njegove desne strane. Ali pod planinom sterala se tiha dolinica. Tu je mlada pastirica Milojka stanovala u pletenoj kolibici i čuvala svoje stado. Milojka primi kneginju i Kneževića, napoji ih ovčim mlijekom i sakrije u svojoj kolibici. Kad je došla večer, reče plemenita i dobra kneginja: "Ja sad moram dalje poći s Kneževićem, nego te molim, uzmi ovaj moj zlatni pojas i ovaj Kneževićev zlatni križić na crvenoj vrpci. Da nas gdje god nađu neprijatelji, prepoznali bi nas po pojasu i križiću. Tvoj ću pojas i križić sačuvati, jer u pravoj tuzi i nesreći i prosjakovo srce može carevu biti drug," reče Milojka. Ispunite zadatke. Pozitivan je lik Milojka jer je pomogla kneginji u nevolji. Mudra misao koju je izgovorila pokazuje da čovjeku u nevolji nije bitno hoće li mu pomoći netko bogat ili siromašan. To ne bi trebalo biti važno ni kada biramo prijatelje, iako to neki ljudi ponekad zaborave. Pročitajte tekst pa slijedite upute ispod njega. Milojka i njen muž plemeniti su ljudi koji drže do svoje riječi, poštuju obećanje dano kneginji. Vojskovođe i vojnici negativni su likovi jer su izdajice. Književnica ovdje koristi suprotnost u prikazivanju likova. Poslušajte tekst pa slijedite upute na slajdu. Ali se sutradan dogodilo još nešto. Spusti se sa visine među njih veliki orao, baci rutvicu na zemlju, uhvati panđama za njezin zlatni pojas i odnese nebu pod oblake. Leti orao i nosi rutvicu u svoje gnjezdo, baš u Kiteš planinu. Ispunite zadatke. Rutvicu je oteo orao i odnio u Kiteš planinu, a tamo se skrivaju zle vile, zmaj i druge strahote. Vjerujem da ste predvidjeli zanimljiv nastavak radnje, ali ako želite znati što se stvarno dogodilo, pročitajte bajku u cjelini. Poslušajte tekst pa slijedite upute ispod njega. Ogladnio dakle jaglenac, a dopale mu se crvene jagodice u polju. Ali vidi on, tamo daleko pred njim na crvenoj strani bere netko jagodice i ne diže glave koliko se žuri. Bijaše ono zatočnica, a brala je crvene jagodice da otruje jaglenca. Ono je njezina strana, pomisli jaglenac i ode do crne jagode, jer ga ne bijahu naučili da se s kime otima. Ali se jao stalo jaglencu mutiti pred očima, glava ga ljuto zaboljela, a zemlja kao da mu se pod nogama ljulja. Bilo je to od crnog otrova. Ispunite zadatke. Jaglenca vode majčini savjeti. Jeste li se uplašili za jaglenca?
Poslušajte naredni ulomak, saznajte što se dalje dogodilo, pa slijedite upute ispod teksta. Ne zna zatočnica da se jaglenac već nazobao crnih jagoda, a da znade, ne bi ga nudila crvenima, nego bi ga pustila da pogine od crnog otrova. Jaglencu ne bijaše više do jagoda, jer ga ljuto boljela glava. Ali je majka jaglenca naučila: jedi, sinko, kad te nudim, ne žalosti majke. Ne bijaše ovo ni mudrolija ni čarolija što je majka nejakog jaglenca učila. Ali u dobar čas učini jaglenac po njenim riječima. Uze on pliticu i pozoba crvene jagodice. Kad on pozobao, ali se njemu pročistile očice, nit ga više boli glava ni srdašce, niti mu se zemlja ljulja. Ispunite zadatke. Majčin je savjet i ovaj put pomogao jaglencu. Vjerujem da su i vas, vaši bližnji, ponekad savjetovali vezano uz prehranu. Tom se možda i nije svidjelo, posebice ako vam hrana koju su nudili nije ukusna. Roditelji moraju brinuti o zdravlju djece, a prehrana je izuzetno važna za zdravlje. Promislite o pročitanome, pa na temelju toga, te uputa i pitanja na ovom slajdu, donesite zaključke. Uz pomoć malih mudrosti koje je naučio u svom domu od majke, jaglenac je prešao sve prepreke i stigao do vrha planine. Tamo je pronašao rutvicu i njihovoj sreći nije bilo kraja. Prisjetite se pročitanih ulomaka iz bajke, pa slijedite upute na ovom slajdu. Odgovore i zaključke ne morate zapisivati. Oni će vam pomoći da na temelju ilustracija na sljedećem slajdu osmislite završetak bajke. Pogledajte ilustracije, pa osmislite završetak bajke. Odaberite jedan od ponuđenih zadataka pa ga pismeno ispunite. Tema bajke. Brat i sestra spašavaju se od strahota Skitež planine i pritom im pomažu njihova bratska ljubav i savjeti koje su dobili u roditeljskom domu. Osnovna je misao ove bajke da povjerenje u majčine riječi, iskustva stečena u vlastitom domu u najranijem djetinjstvu i zajedništvo mogu pomoći svakome da lakše prebrodi probleme i teškoće koje život postavlja pred nas. Dopunite tekst tako da odaberete jedno od ponuđenih rješenja kojima određujemo bajku kao književnu vrstu ili pak osmislite odgovor prema uputi u zagradi ispod crte. Provjerite točnost uradaka. Svaku tvrdnju povežite s bajkom koju ste proučavali tijekom ove video lekcije. Ispunite zadatke na ovom slajdu oslanjajući se na vlastito životno iskustvo. Vjerujem da ste zaključili da život nije uvijek bajkovit, da pravda ponekad ni ne pobjeđuje. Da je tako, ne bi bilo ratova, kriminala, zlostavljanja, života u neprimjerenim uvjetima. Bajke i nisu tu da nam prenose životne mudrosti. One ne prikazuju stvaran život. Potiču nas na promišljanje i stvaranje vlastitih zaključaka o problemima o kojima govore. Oplemenjuju nas, ali nas i zabavljaju, uljepšavaju svakodnevicu. Pomoću teksta na sličici procijenite i vrednujte svoj uspjeh vezan uz ovu video lekciju. Dragi učenici, nadam se da će vam ova video lekcija pomoći pri samostalnom čitanju zbirke Priče iz davnine, ali i pri čitanju drugih lektirnih djela. Srdačno vas pozdravljam do nove video lekcije.